Dobro, predlažem, treba ući ove pristupnice i ove plan 22 stav 1. Donošenje odluke upravnog odbora udruženja poduzetnika Veoma Plavuša. Donošenje odluke u izboru predsjednika, obraćanje općinskog načelnika i gostiju. Da li neko želi? Ima li neko protiv? Ne znam do koliko će završiti. Evo, ne vore, pita, nisam. Moram početi. Može. Gospodin Nedim Bekanović, financijskog plana izvještaja za 2008. godinu. Mi ga moramo od nas ništa više ne zahtijevaju. Informacije koje mi želimo od porezne uprave i od AFIF-a mi moramo platiti. Znači za sve da dobijemo podatke od vas lično. Iz tog razloga smo pripremili jedan anketni obrazac. Na radnom susretku kojega se imamo s predsjednikom skupštine gospodinom Dolićem i članovima rukovodstva udruženja gospodinom Odrbašićem i gospodinom Lešićem.